Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan Izlet Ekspres, emisiju u kojoj vas svaki tjedan vodimo na atraktivna kulturno-zabavna i gastronomska događanja. I u današnjoj emisiji ispričat ćemo vam živopisne priče sa zagrebačkih ulica i u vaše domove unijeti duh manifestacija koje ste možda propustili. Ostanite s nama u minutama koje slijede i prepustite se našem jesenskom turističkom pregledu. U ovotjednom Izlet Ekspresu pogledajte. U Histrionskom domu u tijeku 9. Bobijevi dani smijeha. U prostoru Medike održano 7. Izdanje Ohoho festivala. Otkrivamo turistički potencijal grada Kutine. Hrvatski glazbeni zavod otvorio je svoja vrata za Izlet Ekspres. Usprkos nezavidnoj epidemiološkoj situaciji, u Zagrebu i u okolici i dalje živi kulturna i glazbena scena. U rubrici Dogodilo se donosimo vam opširniji pregled događanja koja ste možda propustili. U prostoru Medike u Zagrebu održan je još jedan Ohoho festival, festival stripa i ulične umjetnosti. Cilj održavanja je otvoriti prostor neafirmiranim umjetnicima koji stvaraju u undergroundu, a koji su za svoj medij stvaranja odabrali ilustraciju, strip ili pak uličnu umjetnost. U zagrebačkoj Mediki održano je 7. Izdanje Ohoho festivala, festivala stripa i ulične umjetnosti. Uz neometano izlaganje, svrha okupljanja je razmjena iskustava te edukacija. Ovogodišnja tema bila je slavenska mitologija i folklor. Svake godine se trudimo zapravo imati neku specifičnu temu koja bi mogla biti interesantna autorima da crtaju stripove. Prošle godine to je bila subverzija i antifašizam. Iz razloga je se festival odvio u vrijeme borbe dana antifašističke borbe. Ove godine smo zapravo spontano došli do te ideje jer nam je naprosto stigao jedan strip na prethodni natječaj koji nas je inspirao za tu temu, a i onda smo prepoznali to i također interesantno jer smo mogli se doći u Zagrebu, nekoliko puta su bile tribine na temu paganizma. I koje su bile jako dobro posjećene i onda smo jednostavno zaključili da bi to moglo biti zanimljivo ljudima, na što je na kraju kraja smo dobro ovoga predvidjeli jer je bio veliki odaziv. Znači ljudi su bili oduševljeni sa temom, poslali su nam jako puno stripova. Festival je sjajna platforma za promociju umjetnika koji stvaraju u undergroundu, a velik dio njih predstavio se na grupnoj izložbi stripova. Tu je kolegica Sanja Kolenko koja radi inače ilustracije, kao što vidite, ovih paganskih Božica, imamo tu Ivanu Geček također i Dean Hemera koji imaju svoje radne na prodaju i putem tih izložbi nam je zapravo krajnji cilj i nekako reklamirati taj strip kroz ajmo reći neke male turneje gdje promoviramo Ohoho zin, festival u drugim gradovima. Dvorišni i unutarnji prostori Medike oslikavali su se do samoga kraja festivala. Pa mi smo zapravo pustili umjetnicima da sami odaberu. Neki su se odlučili da će ići u tu temu, a neki će zapravo raditi nešto drugo, tako da bit će svega. Svoj obol festivalu dalo je 15 umjetnika koji su oslikavali murale. Ja isplaniram svaki rad od početka do kraja i onda kada dođem na zid zapravo jako malo spontanih stvari se dešava na zidu, najviše ovisi više o vremenskim uvjetima i o samom zidu po kojem se radi. Recimo u ovom slučaju imamo zid koji je prije nego što sam ja došao bio sa sprejem prefarban, tako da onda moram raditi više podloga kako bi se boja mogla loviti. Ali neki recimo autori više pristupaju tome da eksperimentiraju i za vrijeme samog procesa rada na zidu. Ja sam malo onako više kalkuliran pa onda dolazim sa previše priprema na zid. Znači mi ćemo danas uslikati ovaj zid tu iza nas, ja i cure, i sad smo osmislili nekakvu temu budući da su organizatori festivala rekli da je to onako više slavenska mitologija, naša članica iz naše ekipe je odlučila da to bude nekakva krilata zmija koja će se protezati kroz ovaj zid, nekako nas sve povezati i ispod nekakvog oblačnog neba. To biste nju trebali više pitati kako ide legenda vezana uz tu zmiju, jer je ona, ta zmija je inače isto dio slavenske mitologije, ja to isto do danas nisam znala, ovako je jedna zanimljiva činjenica, a mi ćemo se ostale ovako probati uklopiti više nekakva stilizirana slova, tipa baš kao klasične grafite ćemo napraviti, a ona će nas tako sa tim motivom i zapovezati.
Epidemija koronavirusa ostavila je traga i u street art i strip kulturi, pa je program festivala reduciran. Pa zapravo pandemija je utjecala definitivno na festival u pogledu toga što nam je ovo 20% programa koje se održava, inače bi bilo puno više. Puno stvari smo morali odustati, a i na kraju krajeva i ta promocija će biti sa ograničenim posjetiteljima. Tako da, nažalost, i ove godine smo reducirali puno toga, ali se zato nadam da će na godinu biti to puno drugačije. Ipak, realizacija Ohoho festivala bila je lakša uz financijsku potporu Gradskog ureda za kulturu i Ministarstva kulture. Da, također putem javnih natječaja dobijemo sredstva za održavanje festivala, uz pomoć kojih onda zapravo i napravimo i taj fanzin. Važno napomenuti zapravo da nam je glavna logistika dolazi od udruge Autonomni kulturni centar ATAK, tako da kroz njih zapravo prijavljamo projekte i oni su također nakladnik zina. Organizatori se nadaju kako će sljedeće godine epidemija koronavirusa biti iza nas, te da će festival zaživjeti u punome svjetlu. Hrvatski glazbeni zavod osnovan je kao društvo ljubitelja glazbe i po ustroju to je i danas. Prvi članovi upisani su u siječnju 1827. a do kraja godine u tada malom Zagrebu s 10.000 stanovnika bilo ih je čak 111. Prošetali smo zgradom zavoda, a u minutama koje slijede donosimo vam pregled njegove glazbene povijesti. Hrvatski glazbeni zavod osnovan je davno kao društvo ljubitelja glazbe. Zagreb se tako pridružio drugim gradovima Habsburške monarhije u kojima su se građani okupljali u glazbenim društvima. Nakon 10 lokacija u kojima su tijekom prvih desetljeća djelovali zavod i njegova škola, konačno su se stvorili uvjeti za izgradnju vlastite palače. 1876. godine dovršena je zgrada s prvom koncertnom dvoranom u Zagrebu. Tik uz zgradu s dvoranom, 1895. godine podignuta je još jedna zgrada s manjom dvoranom za potrebe glazbene škole. Hrvatski glazbeni zavod osnovan je 1827. i najstarija je građanska udruga institucija uopće u Hrvatskoj. Kada, nakon što su osnovali svoju glazbenu školu 1829. koja je čak izrasla u današnju muzičku akademiju kroz vrijeme, oni su trebali svoj prostor. Izgradili su u tada još sasvim novoj Gundulićevoj ulici ovu zgradu u kojoj smo sada i 20 godina nakon toga novu zgradu, kad idete Gundulićevom, mislite da su dvije, a zapravo je cjelina. Glazbeni zavod danas ima i amaterske ansamble, ima i bogatu i veliku i važnu knjižnicu i glazbeni arhiv. Dakle, on je mnogo više nego zgrada. On je dom muzičkog amaterizma i on je čuvar glazbene kulture. Priređivanje koncerata jedina je konstantna djelatnost koja se nije prekidala čak ni u vrijeme ratova. Glazbeni je zavod u 19. stoljeću bio vodeći organizator koncerata u Zagrebu, pogotovo u prvim desetljećima svojega rada. Na početku su se koncerti održavali u dvorani Kraljevske akademije, zatim u preporodnoj dvorani i takozvanoj redutnoj dvorani starog kazališta na Markovu trgu, a od 1876. u današnjoj zgradi. Tijekom povijesti zavod si je priskrbio brojne pokrovitelje. HGZ je krenuo 1827. sa svojim djelovanjem iz entuzijazma, kao društvo amatera, ljubitelja glazbe, liječnici, pravnici, učitelji. I oni su trebali od nekud imati prihod. E, tu uskaču mecene i danas zato se uvijek referiramo na te mecene i pozivamo na donacije, jer, na primjer, jedan nadbiskup Jure Haulik je pomogao HGZ s tolikim iznosom da je poslije netko izračunao da nikad niko nije dao u Hrvatskoj toliko za glazbenu kulturu. Zato su ti mecene i pokrovitelji nama toliko važni i nekoć bili i danas. Svi posjetitelji zgrade zavoda mogu iskusiti čare izlaska na pozornicu na kojoj su stajali neki od najpoznatijih glazbenika klasične glazbe. Izlazak na pozornicu čeka svakoga ko dođe na razgled zgrade, a rado bih naglasila da je razgled zgrade HGZ-a projekt koji podupire Turistička zajednica grada Zagreba.
Dakle, kada jedan običan građanin iz onog što mi zovemo Künstler Zimmer, a danas bismo rekli Green Room, dakle, kad vi kao građanin možete tim stepenicama se popesti i stati na podi na kojem je 1926. svirao Igor Stravinski i nastupali najpoznatiji svjetski umjetnici, to je doživljaj. Zgrada je pretrpjela velika oštećenja prilikom potresa, a sanacija je izvršena pod budnim okom konzervatora. Ovo što vidimo na zidu su slojevi oslika koji je bio ovdje još od samog početka, od 1876. Dakle, potres je donio to da smo krenuli kopati po našoj vlastitoj prošlosti. Mi smo znali da je dvorana bila oslikana, čak u novinama je pisalo 1880. da je to zaista najljepša dvorana u gradu, ali nikad se nismo kroz sva ova farbanja naknadna dvorane, nikad nismo znali kako to izgleda. Ovo pokazuje, to su sada restauratori čak i potencirali, da su bili oslikani i zid galerije i drugi zidovi i čak iznad podija je ovaj oslik imitirao stvarne stupove u dvorani. Dakle, iznimno otkriće. To je radio suradnik Bolea. Društvom upravlja ravnateljstvo bez naknade za svoj rad. Niz godina činili su ga glazbeni amateri i ljubitelji glazbe raznih zanimanja, a poslije su na tu funkciju došli profesionalni glazbenici. Pa eto, mi smo išli na to da ovdje mnogi ansambli budu zapravo naši rezidencijalni ansambli. To je kao prvo hrvatski barokni ansambl, tu je ansambl Kantus, tu su mnogi manji ansambli poput kvarteta Sebastian koji ovdje imaju zapravo svoj domicilni prostor, svoje odaje, svoje sobe u kojima vježbaju. I to je ono što je isto jedan od smislova ove naše institucije. Što se tiče društvenog orkestra, mi smo morali, nažalost, trenutno zamrznuti naše probe, jednostavno zato što imamo dosta starijih ljudi i u orkestru mora biti skupljen. Dakle, odlučili smo da ćemo na neko vrijeme pričekati razvoj situacije, tako da eto, mi u ovom trenutku moramo šutjeti. Obje zgrade zavoda bile su od 1989. godine zaštićene kao spomenici kulture. Od 2002. kao kulturno dobro upisane su u Registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. U ovotjednom Izlet Ekspresu istražili smo koje turističke potencijale krije i nudi najveći grad u Moslavini, Kutina. Taj grad unazad nekoliko godina svoju turističku krilaticu promovira pod sloganom u zagrljaju Lonjskog polja i Trsnog gorja. Kutina, grad u Moslavini koji se s jedne strane smjesti u okruženju Lonjskog polja, a s druge strane još jednog prirodnog bisera Moslavačke gore, posljednjih godina taj svoj povoljni prirodni položaj nastoji što više promovirati. Ono što na čemu mi radimo, to je da vidimo da Moslavačka gora, znači Moslavina, bude turistička destinacija. Gledajući Kutinu kao središnji grad u toj Moslavini, mi prije svega smo se bazirali uvijek na gospodarstvo. No, ako gledamo da Kutina se nalazi i ovak dio u podnožju Moslavačke gore, imamo s jedne strane Moslavinu, s druge strane ovdje imamo Lonjsko polje, njega smo oživjeli sa izgradnjom ovog našeg prijemnog centra i nekako smo ga otvorili za turiste i ima određeni potencijal u turističkom smislu. A ono na čemu sad radimo intenzivno da nekako i tu našu Moslavačku goru dižnemo na jednu višu razinu. Svi koraci u turističkoj promociji Moslavačke gore učinjeni su još u vrijeme kada se razvijao projekt vinskih cesta. Gdje smo htjeli promovirati škrlet, vinogradarstvo, znači u Kutini i u ovom kraju i u Moslavini, ali ono sad želimo i napraviti jedan korak više da i našu Moslavačku goru približimo u nekakvom turističkom dijelu, u onom rekreativno prvenstveno za naše one ljude sve koji su zainteresirani šetnjom u prirodi, koji se bave trčanjem, koji se bave biciklizmom itd. Moslavačka gora ima veliki broj znamenitosti i pripremamo jedan projekt s kojim bi htjeli napraviti brendiranje naše Moslavine. Da je Moslavačka gora izniman turistički potencijal, slaže se i direktorica Kutinske turističke zajednice Ivana Grdić. Kada kažemo Moslavačka gora, da, to je ogroman turistički potencijal. Ja bih rekla naše skriveno blago i netaknut potencijal oko kojeg se mi tek sad zapravo udružujemo. I
Mogu reći da zaista evo unazad godinu dana možemo zahvaliti gradu Kutini koji je zapravo uz nas jedan od inicijatora da gore se napravi neka infrastruktura koja bi da kako potaknula još više posjetitelja da posjete ovaj kraj. Ne smijemo zaboraviti ni blizinu Zagreba, evo zaista na 50 km imamo takvo bogatstvo, samo moramo malo jače zagrebat i razviti neke nove sadržaje, malo više infrastrukture i mislim da će to biti jedan kotač za sve ostalo. Osim vinskih cesta i Moslavačke gore, veliki turistički potencijal Kutina ima i u Lonjskom polju, koje iz godine u godinu bilježi sve više posjetitelja. Tome svakako doprinosi i posjetiteljski centar u Repušnici, koji je jedan od službenih ulaza u Park prirode Lonjsko polje. Upravo je taj prirodni biser sve veći mamac za dolazak turista na kutinsko područje. Park prirode Lonjsko polje iznimno je bogat biljnim i životinjskim svijetom. Odlikuje ga prekrasna priroda, mir, tišina i zapravo je sjajno mjesto za bijeg od nekakve gradske svakodnevice i uživanje u prirodi. U ovo doba pandemije koronavirusa, od 5. mjeseca kada smo otvorili park, doista su nas otkrile obitelji s djecom, pogotovo sa zagrebačkog područja, koji vrlo često dolaze za vikend ovdje. Možemo uzeti u obzir da je park prirode od Zagreba udaljen nekakvih 70 km. Proteklih godina Kutina je putnicima, namjernicima postala prepoznatljiva i po svojim tradicionalnim manifestacijama, biciklijadi, izložbi vina, Petrovu slavlju kutinskom, zimskoj čaroliji, Fungifestu. Upravo je ova posljednja manifestacija koja je ove godine zbog pandemije bila nešto izmijenjena i sadržajem i naslovom, pokazala da Kutina ima još jedan potencijal koji također može privući goste. Gljive su jedna od nekakvih prirodnih zaista atrakcija koje mogu postati ovdje jedan od razloga zašto doći. S obzirom da u jesen zaista Moslavina obiluje i mnogo posjetitelja i dolazi ovdje u branje gljiva, tu i Moslavačka gora uz Lonjsko polje i zaista mislim da se možemo dičiti sa tim bogatstvom i zaista bi bila prava šteta da nemamo jednu takvu manifestaciju posvećenu upravo gljivama. A da ovaj kraj krije raznolike gljivarske vrste, potvrdili su i sa instituta Ruđer Bošković. Ovaj dio Hrvatske je dosta bogat gljivama, iako nije puno istražen. Gljive su jako vezane po specifičnim staništima. Pošto ovdje ima jako puno staništa koji su recimo od nizinskih do nekakvih brežuljkastih, pa čak i Moslavačka gora koja je više brdsko područje, imamo više različitih tipova staništa, tako da tu ima jako velika raznolikost tih staništa, a onda i velika raznolikost gljivnih vrsta. Sve navedene atrakcije uz domaće kulinarske specijalitete i dobru kapljicu zasigurno su aduti na koje grad Kutina može računati u svojoj turističkoj promociji i ponudi. U Izlet Ekspresu redovito najavljujemo manifestacije koje slijede. Istražili smo široku lepezu događanja koja se nude ove jeseni, a u minutama pred nama donosimo vam preporuke o programima koje bi vrijedilo posjetiti. U Zagrebu sutra počinju dani hrane i tradicijskih proizvoda. Svečano otvorenje manifestacije održat će se na Trgu bana Jelačića u Zagrebu s početkom u 11 sati i 30 minuta. Na manifestaciji će se predstaviti izlagači i proizvođači hrane i tradicijskih proizvoda, a posjetitelji će moći po povoljnim cijenama kupiti sireve, suhomesnate proizvode, med, vino, voće, povrće, kolače i druge domaće proizvode. Dani hrane traju u subotu i nedjelju od 8 sati do 18 na večer, a posjetitelje se moli da se prilikom obilaska štandova pridržavaju preporučenih epidemioloških mjera. 9 je godina proteklo od kako je preminuo hrvatski glumac Josip Maroti. U spomen na legendarnog Bobija, Centar za kulturu Histrionski dom organizira festival komedija Bobijevi dani smijeha, i to po 9. put. Na svečanoj premijeri odigrana je predstava Gle kako dan lijepo počinje. Više detalja otkrivamo u prilogu koji slijedi. U Centru za kulturu Histrionski dom u Zagrebu započinju 9. Bobijevi dani smijeha. Glumačka družina Histrioni na taj način odaje počast velikom glumcu koji je ostavio neizbrisiv trag u povijesti hrvatskog glumišta. Moram biti zadovoljan da su već 9. Bobijevi dani. Kad nas je Bobi napustio, onda sam odlučio da imamo festival komedije koji je posvećen našem velikom glumcu, ali i velikom čovjeku, humanisti,
mom profesoru prvom, još davne 68. godine, Josipu Bobiju Marotiju. Bili smo dugogodišnji životni suputnici, prvo kao student, kasnije kao članovi dramskog kazališta Gavela, treba uvijek i reći da je Bobi osnivač tog kazališta zajedno sa Dragom Krčom, sa Svenom Lastom i sa doktorom Brankom Gavelom iz davne 53. godine i moj san je bio da budem član tog ansambla i bio sam dok nisam se umirovio. A sa Bobijem sam proveo prekrasnih trenutaka, kako na kazališnim daskama, ali tako i u društvenom radu, jer smo obojica bili poznati po tome što smo bili nosioci rada u ondašnjem udruženju dramskih umjetnika. Više o samom festivalu koji će se ove godine održati po deveti put, rekla nam je ravnateljica Centra za kulturu Histrion Elizabeta Vrbančić. Mi se iskreno veselimo što imamo program i nadamo se da će on dobro završiti s obzirom na situaciju i da će se održati ipak sve po planu. Drago nam je što smo ipak u ovom cijelom periodu, dok drugi možda nisu toliko radili, imali smo i to ljeto i sad ćemo imati te Bobijeve dane. Nadamo se da ćemo i Gumbekove dane u prosincu održati, ali evo, festival za sad ide kako je i za očekivati u ovoj situaciji. Zadovoljni smo. Unatoč problemima uzrokovanima pandemijom koronavirusa, festival će se uspješno održati i ove godine, i to pod budnim okom stručnog žirija. U principu žiri nam se više manje, svake godine se jedan član žirija barem promijeni. Ove godine će to biti Perica Martinović kao neko lice glumačko koje je u tom svijetu. Zatim imamo kritičara Tomislava Kurelca, on već jako dugo s nama surađuje, uglavnom on bude dio žirija. I uvijek imamo jednu osobu koja je glas publike. Neko koji voli kazalište, dolazi često u kazalište i uključen je u to. To će ove godine biti gospodin Branko Babac. Deveti Bobijevi dani smijeha trajaće do 30. listopada. Na repertuaru će biti mnoštvo sjajnih predstava i puno smijeha. Festival će započeti danas predstavom Gle kako dan lijepo počinje. U izvedbi dvoje glumaca Barbare Vicković i Zlatka Ožbolta. Gledatelji, željni smijeha i kvalitetnih predstava moći će im prisustvovati, ali uz strogo pridržavanje propisanih epidemioloških mjera. Došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Izlet Express. Svoje prijedloge možete nam pisati na našu e-mail adresu izlet.express@mreza.tv. Pratite nas i na našem YouTube kanalu. S vama smo u isto vrijeme i sljedećeg petka, a do tada idemo u potragu za novim zanimljivostima. Ostanite uz naš program i uživajte u vikendu koji se približava. Srdačan pozdrav!